Veliki pozdrav sa kanala Veliki Miloš. Evo još jednog videa u kojem ćemo pričati o Til Svon. Za ovaj put sam vam pripremio prevod njene priče o indigo deci i kristalnoj deci. O toj temi ona priča iz prve ruke, odnosno iz ličnog iskustva, zbog toga što je i ona pripadnik talasa indigo dece. Osim toga, obdarena je ekstrasenzornim sposobnostima, tako da može da putuje kroz vreme, da doživljava vantelesna iskustva, da prelazi iz dimenzije u dimenziju i tako dalje. Ovde je reč o jednom odeljku iz intervjua koji je ona dala za YouTube kanal You Are Creators. A taj YouTube kanal je meni od ranije poznat, a zapravo i vi možete da vidite da sam u martu prošle godine objavio video pod nazivom Poziv na buđenje svesti čovečanstva. Vi ste stvaraoci. To je upravo prevod jednog od govora sa tog kanala koji vodi čovek po imenu Justin. Dakle, ovo je jedan kraći deo intervjua koji Justin vodi sa Til Svon o indigo deci i kristalnoj deci. Pa da počnemo. Justin. Mnogi ljudi veruju da su oni indigo deca. I ja verujem da sam jedno od njih. Koje osobine karakterišu indigo decu? Odgovor Til Svon. Imaš pravo, ti jesi indigo. A osobina ima mnogo. Možeš čitati o tome, nema potrebe da ja sada ulazim u to. Ali u osnovi, evo šta se desilo sa indigo decom. Zamisli kolektivnu svest. Čovečanstvo je kolektivna svest. I sad šta ja mogu da uradim? Recimo mogu da odem u šestodimenzionalnu stvarnost, a kada gledam iz šeste dimenzije, ja mogu da vidim tvoju, dakle Justinovu, pojedinačnu tačku gledišta. A mogu i da posmatram tačku gledišta čitavog čovečanstva kao pojedinačnu tačku gledišta. Odnosno, mogu da posmatram svest celog čovečanstva kao pojedinačnu svest. Tako da, u suštini, ono što ja vidim kada gledam svest čovečanstva jeste to da je u poslednjih, recimo, 1000 godina bilo nekoliko razvojnih perioda. Ti znaš kako si ti evoluirao, kako se tvoja svest razvijala, verovatno znaš. Evo šta bi to značilo za prosečnu osobu koja nas sada sluša. Znači, ono, u srednjoj školi sam bio kreten, jurcao sam za devojkama, stalno sam pio i tako dalje. I to je bio moj nivo svesti tada. A onda sam se osvestio i zapitao sam se da li postoji još nešto i koji je smisao ovakvog života. Tako pojedinac prolazi kroz evoluciju, zar ne? A kada društvena svest, odnosno ljudska rasa u našem slučaju, prolazi kroz evoluciju, ona odašilje zajedničku želju, to jest kolektivnu želju. E sad ovako. Tokom 60-ih godina bilo je mnogo ratova, mnogo ugnjetavanja, odnosno mnogo represije u društvu. I to je učinilo da čitava populacija širom sveta poželi novu zemlju. Svemir uvek odgovara na svako pitanje i ispunjava svaku želju. Svaka želja biva ispunjena od strane svemira, tako da je želja ljudskog roda za novom zemljom i novim društvom dovela do rađanja potpuno nove vrste svesti koju ćemo mi kasnije nazvati indigo svešću. Indigo deca su u svojoj srži ratnici. Znači, zbog pomenute želje čovečanstva, većina tih ratnika je došla u obliku dece koju su rodili upravo pripadnici generacija 60-ih. Najviše indigo dece se rodilo tokom 80-ih, mada je to već počelo i krajem 70-ih. I oni su došli ovamo sa potpunim razumevanjem onoga što je prethodilo i sa znanjem o tome šta je željeno za budućnost. Ovo moramo razumeti, jer mi volimo da igramo igru u našem modernom društvu, a ta igra podrazumeva da naša deca uče od nas. A to je potpuna glupost, jer naša deca su naprednija od nas. To jest, svaka naredna generacija je naprednija od prethodne. Deca su nosioci razvoja, ekspanzije. Dakle, indigo deca predstavljaju korak napred za generaciju 60-ih. Mi, indigo deca, kažemo ovako. Znate šta? Ovaj model društva mora da se promeni i mi smo tu da bismo ga promenili. Naravno, indigo deca imaju pozitivne i negativne strane, jer indigo deca, pošto su ratnici, jesu ona koja se protive i prkose. Mi smo došli na zemlju tražeći borbu. Mi smo znali da će se to desiti. I rekli smo, pazite ovako, mi se nećemo prilagođavati vašim pravilima, tačno ćemo vam reći kako ovo treba da se promeni, a vi probajte da nas zaustavite. Hajde čik, izazivamo vas. To su indigo deca. Teška su za odgoj, izuzetno su svojeglava, razmišljaju na netradicionalan način, hipersenzibilna su, tako da društvo mora da se promeni kako bi se prilagodilo njima. I taj talas indigo dece je prokrčio, odnosno utavao put za one koji će doći posle njih. A to možemo već sada da vidimo. To su kristalna deca, dugina deca. Naravno da su morali da izmisle najsmešnija moguća imena za njih. Ali kristalna deca, ja u stvari imam kristalno dete. To je bio potpuni šok za mene. Plakala sam jedno 4 sata kada sam shvatila da je moj sin kristal. Bila sam stvarno zabrinuta zbog njegove osetljivosti, jer kristalna deca nemaju svoje granice. Ona su otprilike najosetljivija bića. Justin je ovdje prekida i kaže: takav je moj sin Joshi. Žena i ja imamo 3 dečaka, Joshua, Justina i Jacksona. Joshua nam je srednje dete i on je tako osetljiv, ali izgleda da je potpuno svestan svega što se dešava, ali je ipak u svom svetu. Odgovor Til Svon. Da, to je kristal. I sasvim je uobičajeno da će kristal doći da mu indigo bude roditelj, jer indigo osobe jesu iskreno jedini tip roditelja koji može da odgaji takvo dete. Kristali su došli sa željom da im mi, indigo ljudi, budemo amortizeri, odnosno ublaživači. Dakle, ratnici otvaraju put kako bi kristali koji su supersenzibilni mogli da donesu novo stanje svesti za ljudsku vrstu, a to je stanje osetljivosti, odnosno senzibilnosti. Samo kada smo u stanju senzibilnosti možemo da se razvijemo u ono što smo suštinski poželeli za sebe, odnosno za čovečanstvo. Ironično, to što smo poželeli je više nalik socijalističkom uređenju društva u kojem podržavamo jedni druge, to je društvo u kojem nema rata, društvo u kojem smo mi visoko osvešćeni po pitanju svega što konzumiramo i po pitanju svega što vidimo oko sebe. Tako da se mi razvijamo u 5-dimenzionalna i 6-dimenzionalna bića. Znači, kristali su prvi talas usmeren ka tome. I evo šta treba da razumemo. Kada ljudska svest evoluira, ono što mi vidimo u našim potomcima jeste korak napred, dakle razvoj. To je skoro kao fenomen 100. majmuna. Eto, to su bila indigo deca. I prosto se desilo da vibracija koju mi kao indigo deca nosimo jeste takva da kada se foton, a foton je najmanji delić svetlosti, kada se foton odbije od energetskog polja naše aure, ljudsko oko ga vidi kao indigo boju, odnosno kao ljubičasto plavu boju. To je jedini razlog zašto nas zovu indigo decom. Dakle, zbog boje naše aure sa kojom smo došli ovamo. A kristali su nasuprot tome prizmatični. Njihova energija je vrlo čista. Njihova energija poprima boju onoga kraj čega oni stanu, što ih čini najboljim energetskim radnicima koje možeš da zamisliš. Jer oni su kao energetska verzija nulte negativne krvne grupe. Poznato je da je nulta negativna krvna grupa univerzalni davalac krvi, jel tako? Ako kristalno dete započne energetski rad na nekome ko ima recimo crvenu auru, ta osoba sa crvenom aurom ne može da razlikuje energiju kristalne osobe od svoje energije. A recimo kada bi gledao osobu sa crvenom aurom pored osobe sa žutom aurom, mogao bi da primetiš polaritet između te dve aure kao međusobno odbijanje. Jer te dve frekvencije se mogu doživjeti kao međusobno odvojene. A kada kristal priđe crvenoj auri, crvena aura ovako samo kao da upadne u njega, kao da se stope, zbog toga što nema granica u energetskom polju kristalnih osoba. Tako da možemo da zamislimo kako hiljadama godina u budućnosti ljudska rasa ima potpunu sposobnost za telepatiju i ne doživljava ni jednu jedinku kao odvojenu od ukupnog jedinstva. Kristalna deca su prvi korak u tom smeru. Eto, to je bilo ukratko ono što Til Svon ima da kaže na temu indigo i kristalne dece. I verujem da su oni među vama koji su pratili priče Dolores Cannon na mom kanalu, pogotovo priče na temu 3 talasa dobrovoljaca i Nove zemlje, uočili sličnost između priča Dolores Cannon i ovoga što je Til Svon rekla ovdje. Dakle, 3 talasa dobrovoljaca, talas indigo dece, talas kristalne dece, njihova uzajemna povezanost, želja za novom zemljom i zemljom na kojoj će se živjeti u miru i u skladu i tako dalje. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Imam među svojom publikom i neke ljude koji smatraju za sebe da pripadaju talasu indigo dece, tako da se nadam da je njima bilo naročito zanimljivo i korisno ovo što su ovdje čuli, a ja se vama zahvaljujem na pažnji i želim vam svako dobro do narednog gledanja i slušanja. Prijatno!